Dakle, ovdje imamo jednu pravu šipku. I sad treba da iskrivimo krajeve da bi napravili šipku za teretanu da može da se radne leđa. Šta smo ovdje uradili? Odsjekli smo bonsekom, znači pravi ugao 45 stepeni s jedne i druge strane. Od pravcu odavde, niz duž šipke do druge strane, gdje smo drugi kraj već savili. Umjesto stege smo koristili eksere, zatvorili par. Drugu stranu kako ćemo? Ubacimo šipku od armature, gurnemo do kraja, na gore, i savijemo, tu ćemo da zavarimo i onu stranu varimo. Ovdje smo rekli da je alta na sredinu, već sad dobivamo oblik. Ono što je bitno jeste da izračunamo, zakačemo u vinklu, ćošak na ćošak, ovdje u pravcu sečenja izađe na 13 cm, ovdje je na 13,5 cm, znači za 13,5 za pola centimetra još da otvorimo ugao. To je to, posle se zavari.
neku struju od 60 ampera da bi probali, malo ćemo da ga ovdje kako vidimo je dobro ispalo. Ono što je bitno jeste poslije da provjerimo da se nije došlo do pomeranja.